Novi hitovi u izdanju Verbuma: Masonstvo bez maske, bivši mason 32. stupnja, John Salca, u ovoj knjizi donosi šokantnu istinu o zbivanjima u tajanstvenim masonskim ložama, te otkriva kontroverzne obrade, praksu i svjetonazor koji se drže u tajnosti, zakletvom koja uključuje i prijetnju smrću. Kako se vrbuju novi članovi i utječu na politiku i medije. Sve tajne slobodnog zidarstva u knjizi Masonstvo bez maske. Sveti Pavao, knjiga pape Benedikta XVI. O orijašu kršćanstva Svetom Pavlu. Papa u ovom dijelu slijedi tijek Pavlova života, misijska putovanja, odnos s drugim apostolima te njegovo mučeništvo u Rimu. Radosni prosjak, u iznimnom romanu slavnog autora Louisa de Wola, čitajte uzbudljivu prozu temeljenu na životu svetog Franje Asiškog, od dana mladog i drskog ljubitelja užitka do mistika. Na književnom i duhovnom putovanju u knjizi Radosni prosjak otkrimo Franju kakvog do sada nismo poznavali. Dođite u knjižare Verbum, jer Verbum je riječ za dobru knjigu.